Autokuća Čović, Brelonr Strase 29 Besteg Nutler, Njemačka. Autokuća Čović u ponudi ima sva njemačka vozila. Specijalno su nam vozila do godinu dana starosti, ali u ponudi su i nova vozila po narudžbi. Imamo veliki izbor vozila jer se na lageru nalazi preko 280 vozila. Sve su pogodnosti i pri plaćanju. Vi birate gotovinsko ili odgođeno plaćanje. Za kupljeno vozilo dajemo jamstvo godinu dana. Kvaliteta i jamstvo. Autokuća Čović, kilometrima ispred drugih. Samo u Fisu po super akcijskim cijenama pronađete LED TV Senkor 549, usisivač Samsung 96, Philips LED TV 979, porculanski set za ručavanje 24, keramička lampa 12. Kupujte sa zadovoljstvom. Fis. Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Gledate vijesti Posavske televizije. Potraga za nestalim Alijom Osmanović i dalje nema rezultata. 31.12.2015. godine policiji se obratilo lice sa područja Brčkog i prijavilo da je od kuće udaljilo se lice sa inicijalima A, rođen 1938. godine. Nakon toga policijski službenici su preduzeli niz mjera i radnji u cilju pronalaska istog, a pored toga građanima je upućeno i saopštenje za javnost gdje su nakon konsultacija sa porodicom otkriveni podaci ovog lica, gdje se radi o licu Alija Osmanović, rođen 1938. godine, koji se udaljio od kuće u noćnim satima. Ono što mogu reći da je policija Brčko Disa preduzela niz provjera, niz mjera i radnji u saradnji sa porodicom, u saradnji sa medijima, međutim potraga do sadašnja nije dala rezultate. Ono što smo i pozvali kroz saopštenja, a evo i ovom prilikom činimo, da mi pozivamo građane da ukoliko imaju bilo kakve informacije o licu Alija Osmanović, radi se dakle o licu rođenom 1938. godine, mršavijeg rađe, na sebi imao crne pantalone i crvenu jaknu, da o tome obavijeste policiju, najbližu policijsku stanicu ili policiju Brčkog distrikta na broj 122 ili 049-230-200. Vijećnici općine Odžak su prijedlog proračuna općine Odžak za 2016. godinu kao i odluku o izvršenju proračuna općine Odžak usvojili sa 18 glasova za i 1 suzdržan. Na taj se način i općina Odžak upisala na listu općina Bosanske Posavine koji su usvojili proračun za fiskalnu 2016. godinu. Prema dostupnim podacima, proračun za fiskalnu 2016. godinu s današnjim danom nisu usvojile općine Domaljevac Šamac u Federaciji Bosne i Hercegovine i Pelagićevo u RS-u te distrikt Brčko. Pregled tjedne sigurnosti na području distrikta Brčko donosi glasnogovornik policije Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Pa dakle, kada je u pitanju stanje bezbjednosti na području Brčkog distrikta u proteklih 7 dana, policija ga cini kao zadovoljavajuće, s obzirom da nismo imali bilo kakvih prijava koje bi u značajnijoj mjeri ugrozile ovakvu ocjenu. S aspekta stanja kriminaliteta zaprimljeno je ukupno 3 prijave o počinjenju krivičnih djela. S aspekta stanja javnog reda i mira, u 3 slučaja policijski službenici su uočili da lica koja su narušavala javni red i mir, nakon čega su preduzete zakonom predviđene mjere i radnje. S aspekta stanja saobraćaja na području Brčkog distrikta dogodile se 3 saobraćajne nezgode. U saobraćajnim nezgodama nije zabilježeno da je došlo do povređivanja lica, te je zabilježena samo materijalna šteta. Kada su u pitanju proaktivne radnje policijskih službenika, u 4 slučaja policijski službenici su kod lica pronašli narkotička sredstva i protiv 4 lica je podnesen zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka. Snježni pokrivač koji je posljednjih dana u općini Gradačac dosegnuo visinu blizu 50 cm, pričinio je velike štete poljoprivrednicima koji se bave plasteničkim uzgojem povrća i cvijeća. Na desetine plastenika je uništeno, a pričinjena je i ogromna materijalna šteta njihovim vlasnicima. Proizvođači, od kojih su neki uložili blizu 300.000 maraka, očekuju pomoć s općinske i viših razina vlasti.
Lokalni izbori u Bosni i Hercegovini 2016. godine, koji će se održati prve nedjelje u listopadu ove godine, stajaće oko 8 milijuna maraka, potvrdili su agenciji Anadolia u Središnjem izbornom povjerenstvu, a prenosi bosansko-hercegovačko izdanje Večernjeg lista. Polovina tog iznosa, oko 4 milijuna maraka, osigurat će se iz proračuna institucija Bosne i Hercegovine, dok će drugu polovicu osigurati općine u Bosni i Hercegovini i Skupština distrikta Brčko iz svojih proračuna. Na izborima će se birati 9 gradonačelnika, 132 načelnika, 78 u Federaciji Bosne i Hercegovine i 62 u RS-u, te gradonačelnik distrikta Brčko, 74 općinska vijeća u Federaciji Bosne i Hercegovine i 58 općinskih skupština u RS-u. Bira se Skupština distrikta Brčko, Skupštine gradova u RS-u Banja Luka, Prijedor, Bijeljina, Doboj i Trebinja, Vijeća gradova u Federaciji Bosne i Hercegovine, Bihać, Tuzla, Zenica i Široki Brijeg. Vodstvo mjesne zajednice Oraš je pokrenulo čišćenje ulica koje se ne nalaze u ugovoru općinske uprave s poduzećima koja čiste ceste. Podjelom ingerencija među nositeljima vlasti u zajednicama, federalna razina vlasti čisti autoputeve i magistralne puteve, županijska, regionalne, općinska, lokalne puteve od interesa za općinu, dok mjesne zajednice organiziraju čišćenje ulica i manjih puteva na svom području. U mjesnim zajednicama, pa tako i mjesnoj zajednici Oraše, osim mjesečnih dotacija, kažu da nemaju planirana sredstva za ove namjene, pa očekuju pomoć općinske uprave. Azil za pse u Orašju prekrio je snijeg, kojeg psi tamo smješteni za sada dobro podnose. Ima i jedna dobra strana i loša. Recimo, loše je što su nam stalno donosili pse, ostavljali ovdje male bebe, odrasle pse koje smo mi prihvatali, a s druge strane je dobro što smo dosta pasa odveli na udomljavanje u Holandiju. Ja nisam sad gledala u podatke, ali znam samo da je jedna ona tura bila od 25, onda jedan puta je bilo proljetos 10, par puta po 5, znači tako oko 50-ak pasa je otišlo i to je jako dobra stvar. Ima ih 137, to je više od broja koji bi trebao biti, jer već smo ranije razgovarali da su ovi naši donatori iz Holandije rekli da će oni financirati samo 125 pasa maksimalno. Znači već je sada ovih 12 prekobrojno, tako da evo ovim putem ja mogu da obavijestim sve one koji su imali namjeru da nam ostave pse, da mi više ne možemo nikako prihvatati pse tu. I recimo ti neodgovorni vlasnici kojima se kuja ošteni pa donesu te bebe tu kod nas, ako već neće da je steriliziraju, bar nek zatvore tu kuju tih 20-ak dana u vrijeme parenja, tako da ne bi bilo novih beba, jer mi stvarno nismo u mogućnosti da prihvatimo više niti jednog jedinog psa. Imamo tri stalne osobe koje su tu i ja sam povremeno, odnosno ja zbog mog narušenog zdravlja više se bavim papirologijom i ostalim tim stvarima, manje fizičkim radom. Dobra namjera u čišćenju ulica dovede i do druge krajnosti. Samo iz jednog razloga da se može fakturisati, da se vozalo. Ulaz u garažu je zbog nepažnje onih koji nazovimo čiste ulice Orašju je ponovo doveden u situaciju ne lošim parkiranjem na koji policija već godinama ne reaguje, nego jednostavno ovako. Sad se postavlja jedno pitanje šta uraditi. Ovo je jedan vid građanskog neposluha. Ja ću sve ono što se meni bude bacalo zbog neispravnosti rada vraćati nazad na ulicu pa ćemo vidjeti dokle i kako. Preko 20 poziva i preko 20 kazni su samo naplatili po tom osnovu.
Nek krene, ne stane. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u današnjim vijestima Posavske televizije. Lijep pozdrav do sljedećeg gledanja.